18. sati pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što danas izdvajamo. Krovne liječničke udruge i organizacije najavljuju štrajk ukoliko im vlada ne ispuni zahtjev za većim koeficijentima. Redale se presice u Saboru. DP želi vojnu obuku u školama, Fokus i Reformisti ocjenu ustavnosti zakona radu nedjeljom. Iz gradske uprave najavili gradnju bazena u Španskom. Radovi bi trebali početi na proljeće. S novom godinom novi stari problemi. Hrvatski liječnici i dalje se bore za bolje uvjete rada, pa su vladi postavili novi ultimatum. Ako do kraja siječnja ne ispuni njihove zahtjeve, među kojima je i službeni prijedlog primjerenih koeficijenata, najavili su da će krenuti s pripremama sindikalnih akcija, uključujući i štrajk. 5%. Toliko je prema liječničkim udrugama vlada odlučila povećati koeficijente liječnicima. Za njih je to kap koja je prelila čašu, te su im stoga danas poručili. Ovo što je ponuđeno pokazuje da je politiku baš briga za liječnike, i to u situaciji kada imamo sve masovniji odlazak mladih liječnika iz Hrvatske u inozemstvo i u situaciji kada srednje i starije generacije liječnika doslovno bježe u privatne poliklinike, ne bi li pobjegli od enormnog broja prekovremenih sati, strašnih teških dežurstava itd. Na takvu situaciju mi smo dužni reagirati. Sat vremena kasnije, druga priča. Resorni ministar iznosi drugačije podatke. Prema sada predloženom modelu, koji je još uvijek u radnoj verziji, ta povećanja su od 6 do 39,8%. Te dodaje. Treba istaknuti da smisao donošenja nove uredbe je upravo ovo, izjednačavanje plaća u različitim sustavima koji rade isti posao. I to je ideja. I pri tome se trudimo da niko nema manje. Mogli smo izjednačiti na taj način da se sve formira prema onim najnižim koeficijentima. Ali to zbog socijalne osviještenosti ove vlade nije učinjeno. Prema riječima liječnika, za njih od strane vladajućih sve ove godine nije učinjeno ama baš ništa. Kada bih željela biti ironična, onda bih rekla bolje da ništa nisu ni radili, jer su napravili samo štetu u posljednjih 8 godina. I nažalost moram konstatirati da iako smo sa velikim optimizmom prionuli obećanom zajedničkom rješavanju problema, obećanja naših vladajućih su samo prazne riječi, i hrvatski liječnici zajedno sa hrvatskim pacijentima i dalje će pratiti nestanak javnozdravstvenog sustava kakvog su željeli i kakvog pamte. Stoga u predstojećem vremenu traže. Tražimo neodgodivo ispunjavanje onoga što je dogovoreno, a što je prekršeno. Do kraja sljedećeg tjedna već očekujemo dobiti službeni prijedlog primjerenih koeficijenata za liječnike. Tražimo da u e-savjetovanje, što ne treba biti nikakav problem, budu upućene izmjene zakona vezano uz robovlasničke ugovore specijalizanata, i to sukladno presudi Ustavnog suda, jer Ustavni sud je presudio u korist naših specijalizanata. A do kraja siječnja ove godine tražimo da u e-savjetovanje bude upućen zakon o radnopravnom statusu liječnika, koji će prethodno biti usuglašen s liječničkim udrugama i da bude uvršten u plan zakonodavnih aktivnosti Ministarstva zdravstva za 2024. godinu. A ako do toga ne dođe? Članstvo čeka poziv na štrajk. Do kojeg, smatra ministar Beroš, neće ni doći. Pa ja se ne bojim, jer ako ste objektivni, ako sagledate sve ovo što sam rekao, vidimo da smo na tragu rješavanja mnogih pitanja u napređenju desetljeća zanemarivanih problema u zdravstvenom sustavu, a sve kako u korist zdravstvenih djelatnika, ali više u korist građana ove zemlje, potencijalnih i sadašnjih pacijenata kojima smo u cijelosti fokusirani. Hoće li nam prevrtljiva veljača donijeti zdravstvenu zavrzlamu? Ostaje nam za vidjeti.
A kad smo već kod potencijalnih štrajkova, štrajk su najavili i u Hrvatskim vodama. Nezadovoljni, prenose portali, ponudom poslodavca o povećanju plaća. Sindikalisti u toj državnoj tvrtki tvrde kako će ponuđenim povećanjem osnovice te dodatkom za topli obrok oni s najnižim plaćama primati tek nekoliko eura više od zakonskog minimalca, što smatraju nedopustivim. Zato će, kažu, provesti referendum među djelatnicima članovima sindikata, te ako više od 75% njih odgovori potvrdno, kreću u sindikalne akcije koje uključuju i spomenuti štrajk. Velika bura u javnosti digla je ideja Domovinskog pokreta da se u srednje škole uvede neka vrsta vojne obuke, koji je danas na presici iznio zamjenik šefa Domovinskog pokreta Mario Radić, koji se između ostaloga žestoko obrušio i na Nikolu Grmoju zbog presice koju je ovaj Mostovac održao neki dan, dok je Božu Petrova prozvao zbog gubitka arbitraže oko INE i MOL-a. Kako ju je neki dan najavio Nikola Grmoja, mega aferu koja će zatresti hrvatsku javnost, nabarajući sat vremena, hrpu podataka, a koje ni brojni novinari na presici nisu mogli pohvatati, Mariju Radiću je itekako zanimljiv tajming te mega afere. Gospodin rekao da je otkrio mega aferu. Evo za početak samo da mu kažem da ako je 8 mjeseci kao što ispada da je znao za tu mega aferu, što gospodin Vlahović, još neke kolege znaju za to, što je u ostalom javni podatak, jer to je bilo u emisijama, ja ga podsjećam da onaj ko zna za kazneno djelo, ko što nam tvrdi da je to kazneno djelo i šuti 8 mjeseci, da je to isto kazneno djelo. Ali ajmo samo malo u srž tog problema. Kaže, Fortenova je ponovo jedna od glavnih tema, ali ja bih se vratio malo na početak te priče. Vidimo mi uopće kako je nastala ta afera Fortenove. Mega afera cijele te priče je Borg, odnosno način na koji se krenulo u rješavanje problema Agrokora. Radić se obrušio i na Božu Petrova vezano za arbitražu MOL-a s obzirom da, kako kaže Radić, zbog njihovih odluka Hrvati sada plaćaju milijarde kuna, a cijelo vrijeme se predstavljaju, kako kaže, kao veliki borci protiv korupcije, no sada kada smo izgubili arbitražu ne žele preuzeti odgovornost za spomenuti fijasko, a bili su tada na vlasti i odlučivali o arbitraži. Napominjem da je u toj tužbi u Vašingtonu jedna od glavnih ključnih činjenica koju Todorić koristi da se politika miješala u slučaj tog bivšeg Agrokora, današnje Fortenove, je ta da je kaznenu prijavu protiv njega digao Božo Petrov. Ali ne Božo Petrov kao Božo Petrov, nego Božo Petrov, predsjednik Sabora. To vam je taj način politike, kako oni vide politiku. On ne shvaća da on kao predsjednik Sabora je podigao kaznenu prijavu. Isto tako je ovdje prije 60 dana rekao da je greška što se išao u kazneni proces protiv Todorića. Mislim, ja ne mogu vjerovati. Pa mislim, oni u tom slučaju trebaju se sakriti u neku rupu i šutiti. Veliku buru javnosti je podigla i današnja ideja Radića koji je predložio uvođenje neke vrste vojne obuke u srednjim školama. Kao što vidimo, u nekim susjednim zemljama se vojni rok, obvezni vojni rok se postavlja kao pitanje legitimno. I mislim da mi kao država isto trebamo oko toga početi razmišljati. A za početak, bilo koje priče, mi kao Domovinski pokret smo predlagali osnivanje nacionalne garde i nekakvih pitanja kroz već dugi niz godina, ali za početak bi s ovog mjesta zatražio od ministra Fuksa Janušića da sjednu i da pokušaju barem u program srednjoškolski staviti predmet neke kratke obuke i to je nešto što se vrlo brzo može staviti na dnevni red i može biti funkcionalno za početak da barem znaju nekakve osnove. Mi ne smemo dozvoliti u slučaju nekakve ratne ugroze da naša djeca budu topovsko meso. Nemojte zaboraviti da između rata u Ukrajini i Hrvatske je samo jedna zemlja, znači Mađarska graniči sa Ukrajinom, a Hrvatska graniči sa Mađarskom. Stranke Fokus i Reformisti inzistiraju na brzoj reakciji Ustavnog suda na njihov ranije podnesen zahtjev za ocjenu ustavnosti zabrane rada nedjeljom. Tvrde da takva zabrana predstavlja oblik diskriminacije, te najavljuju da će u gradovima gdje oni imaju vlast proglasiti posebne sajmene dane. Stranka Fokus poziva Ustavni sud da hitno odluči o ustavnosti zakona koji regulira rad nedjeljom. Smatraju da taj zakon favorizira trgovačke lance na štetu malih trgovaca, te traže njegovo ukidanje.
Prošle godine su podnijeli zahtjev Ustavnom sudu da ocijeni ustavnost spomenutog zakona. Vlada je cijelo vrijeme govorila da to govori, da to uvodi upravo zbog zaštite blagajnica, no već ovaj vikend smo vidjeli da su blagajnice od iscrpljenosti i prije tog vikenda i u nedjelju zapravo onim centrima koji su radili padale s nogu od iscrpljenosti. Vidjeli smo prazne police, vidjeli smo prometni kolaps, dakle cijeli niz zapravo jako loših efekata ovog zakona. Zakon o reguliranju rada nedjeljom prošle godine primjenjivao se samo pola godine, no ove će se primjenjivati u punoj snazi, što znači da će znatno manji broj trgovina biti otvoren nedjeljama. I mi pozivamo Ustavni sud da im ne bude baš svaki dan neradna nedjelja, da se konačno prime posla za koji ih plaćaju građani Republike Hrvatske, da se probude iz zimskog sna i da konačno stave taj predmet na stol, da donesu odluku i da zapravo ukinu taj zakon. Najavljuju i kako će gradovi pod vlašću Fokusa proglasiti određene dane kao sajmene, kako bi dio trgovina mogle biti otvorene. Naglasio bih kako ćemo sigurno ići sa uvođenjem sajmenih dana, kako bi, ako ništa drugo, trgovina na otvorenom bila dopuštena. A vrlo kratko i na kraju ću vam reći da čak i sredine koje su i najveća svetišta u Republici Hrvatskoj poput Marije Bistrice su također izrazile da imaju ogroman problem s ovim zakonom i također su naravno proglasili sajmene dane s obzirom da najveća zarada pogotovo malih poduzetnika, malih obrtnika i malih trgovina dolazi nedjeljom. Prva sjednica Zagrebačkog gospodarsko-socijalnog vijeća uništa. Čini se da su čelni zagrebački sindikalisti i gospodarstvenici još na produljenom odmoru ili možda skijanju, pa ih na prvoj ovogodišnjoj sjednici uglavnom nije bilo. Tako se i raspravljalo kratko, dok je izjava za medije bila još i kraća. Nije samo jasno čemu poziv medijima ako su znali da ih nema i da neće moći odlučivati ni o čemu. Evo, ja vas pozdravljam ispred gospodarskog socijalnog vijeća. Dakle, svima vama želim sretnu novu godinu i puno bolju nego što je bila ova prošla. Danas je održana prva sjednica gospodarskog socijalnog vijeća u ovoj godini. Nažalost, zbog obaveza i predsjednika i dva zamjenika nisu mogli prisustvovati, pa eto, mene dopala ta priča da vodim sjednicu. Dakle, mi smo po dnevnom redu održali sjednicu, dakle, gdje smo usvojili izvješće rada gospodarskog socijalnog vijeća za 2023. godinu. Dogovorili smo se da će socijalni partneri dati prijedloge točaka za dnevne redove za naredne sjednice, odnosno za prvu sljedeću sjednicu, što je puno žurnije, dakle, da bi se mogli pripremiti za tu sjednicu. Dakle, zbog manjka i ti nedostatak određenog broja ljudi, sjednica je trebala prilično kraće nego što inače. Uglavnom, zaključak je, što se tiče ove sjednice, da se socijalni partneri pripreme, daju svoje teme, daju prijedloge, da se za 10 dana dobije povratna informacija, dakle, od predsjednika i zamjenika, koje su teme, koje su i koja će tema biti za sljedeći sastanak. A sada malo dobrih vijesti za stanovnike zapadnog dijela grada. Grad Zagreb, naime, objavio je natječaj za odabir izvođača radova za izgradnju bazena u Španskom. Vrijednost radova procijenjena je na 18 milijuna eura bez PDV-a, a gradnja bi trebala početi na proljeće, priopćili su iz gradske uprave. Radi se o zatvorenom bazenu u visini jedne podzemne i dvije nadzemne etaže. Osim sportsko-edukacijskog bazena, tu će biti edukacijsko-rehabilitacijski bazen, sauna, fitness i mala korektivna dvorana, te tribina za 300 gledatelja. A sada odlazimo do Samobora, a onda i do Velike Gorice, gdje se puno toga događa i najavljuje. Stoga ostanite dalje s nama. Od 22. do 26. siječnja u Karlovcu će se održati jubilarna 50. zimska likovna kolonija u organizaciji Centra za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor. Nekadašnji dom za djecu u suradnji s brojnim likovnim umjetnicima koje je selektirala izbornica Sonja Švec Španjol. Zimska likovna kolonija jedna je od najdugovječnijih, ali i najposebnijih likovnih kolonija u Hrvatskoj, jer je osnovana sa iznimno plemenitom svrhom za i zbog djece bez adekvatne roditeljske skrbi u Karlovcu.
Od 1974. godine djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi otvorili su vrata likovnom stvaralaštvu, razvijajući njihov osjećaj za lijepo te omogućili inspirativne trenutke druženja djece i umjetnika. Povodom jubilarne obljetnice organizatori su pripremili raznolik sadržaj, aktivnosti i događanja. Sudjelovati će ukupno 13 umjetnica i umjetnika, odabranih putem javnog natječaja. Za sudjelovanje te umjetnice i umjetnici iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Slovenije i Sjeverne Makedonije. U pripremi je i mali zilik na kojem će 5 akademskih umjetnica i umjetnika održati raznolike i kreativne likovne radionice za djecu iz Centra za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor te djecu iz škola i domova iz cijele Hrvatske. Centar za djecu, mlade i obitelj Velika Gorica poziva učenike i učenice 8. razreda osnovne škole da upišu program Sigurno u srednju. Cilj programa je pripremiti učenike za polazak u srednju školu kroz prepoznavanje vlastitih interesa i potencijala te stjecanje informacija o različitim programima u srednjim školama. Prolaznici će također moći uvježbavati socijalne vještine, učiti kako se nositi sa stresom, usvajati vještine organizacije vremena i određivanja prioriteta, ističu iz centra. Program se odvija u prostorijama centra na adresi Krilovečka 48 u večernjim satima. Pohađanje programa je besplatno, a prijaviti se možete do 25. siječnja. Za sve one koji jedva čekaju fašničko ludovanje, pred vratima je 115. turopoljski fašnik, koji nam slijedi za točno mjesec dana. Ove godine mali turopoljski fašnik održat će se 2. veljače, a velika povrka 115. turopoljskog fašnika održat će se 10. veljače. Prijave su počele, pa sve skupine, parovi i pojedinci koji su sigurni da je njihova maska najbolja mogu se okušati i prijaviti i pokazati na ovogodišnjem izdanju turopoljskog fašnika. Punite prijavnicu i pošaljite na mail adresu turističke zajednice grada Velika Gorica. Za izradu kostima i fašničkih alegorijskih kola i ove godine vas čekaju bogate nagrade. Prijave za mali fašnik primaju se do 29. siječnja, a za veliku fašničku povorku do 2. veljače. U galeriji CKO u sklopu Pučkog otvorenog učilišta u Vukovarskoj može se razgledati zanimljivu izložbu ilustriranih naslovnica časopisa za umjetnost i kulturu 15 dana. Radi se o časopisu koji kontinuirano izlazi od 1957. godine. Nakon niza uglednih urednika od 2004. godine do danas uređuju ga Tomislav Brlek i Bruno Kragić uz grafičkog urednika Dejana Roksandića. Prema uređivačkom konceptu, svaki je broj ilustriran radovima nekog od najistaknutijih suvremenih autora ili autorica, uključujući i naslovnicu. Pa pogledajmo.
I još nam je ostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će i dalje biti hladno, no bez oblaka i oborina. Temperatura zraka oko -3°C, još malo niža tijekom ostatka večeri i noći. U odnosu na prethodni dan, u cijeloj zemlji će vjetar i njegovo pojačavanje osjeta hladnoće oslabjeti. U većem dijelu zemlje će se znatno smanjiti količina niske naoblake, što će ponajviše utjecati na povišenje popodnevne temperature zraka i na sniženje noćne i jutarnje temperature. Pogledajmo i kakvo će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu pretežno sunčano, ujutro na širem području grada moguća magla, navečer porast na oblake. Vjetar uglavnom slab, najniža jutarnja temperatura od -8 do -5, najviša dnevna oko 0°C. U cijeloj će zemlji prevladavati sunčano. U prvom dijelu dana na kopnu mjestimice magla i niska naoblaka, češći i dugotrajniji na istoku zemlje, a prema kraju dana sa sjevera jače na oblačenje. Vjetar uglavnom slab, na večer ponegdje umjeren zapadni i sjeverozapadni. Na Jadranu slaba i umjerena, pod Velebitom još i jaka bura potkraj dana u jačanju. Najniža jutarnja temperatura između -10 i -5, na Jadranu od 1 do 7°C, mjestimica na sjeveru malo niža. Najviša dnevna temperatura između -3 i 1, na Jadranu od 7 do 12°C. Mjestimična pojava jutarnje magle u unutrašnjosti Hrvatske najviše će smetati srčanim bolesnicima, asmatičarima i reumatičarima, koji se i dalje trebaju svuda jače štititi od hladnoće nego ostali. Prevladavajuće sunčano vrijeme podržavat će dobro raspoloženje, radni elan i dobru koncentraciju kod većine ljudi. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednom izdanju naših središnjih vijesti. Večernje pogledajte u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak ove hladne zimske večeri. Čuvajte se, doviđenja.